Dobar dan, poštovani gledatelji. Evo što danas donosimo u vijestima Libertas televizije. Dubrovačka opća bolnica ostala bez dermatologa. Gradski ogranak Hrvatske stranke umirovljenika poručuje da je nedopustivo ukidanje punkta pripravnosti hitne medicine na Elafitima. Županija počela s provedbom projekta Readiness koji je usmjeren na jačanje kapaciteta operativnih snaga civilne zaštite. Dubrovačka opća bolnica ostala je bez dermatologa. Više vam donosimo u temi dana, ukratko i na početku vijesti. Doktorica iz dermatologije se odlučila na odlazak iz opće bolnice Dubrovnik. Naime, druga je otišla prije 2 godine, sada odlazi jedina preostala. Naravno, doktorica ide u privatni sektor. Mi nismo imali zakonske mogućnosti i razloga da doktoricu zadržimo, jer je pravna situacija njezina čista, nema nikakve obveze danje prema bolnici. Inače, radi se o korektnoj, zaista dobroj i osobi i doktorici, tako da evo, mi kao kolege možemo izraziti samo žaljenje. Gradski ogranak Hrvatske stranke umirovljenika danas je organizirao konferenciju za medije na koju su upozorili na ukidanje punkta pripravnosti hitne medicine na Elafitima. U HSU smatraju da je nedopustivo ukinuti punkt pripravnosti hitne medicine na Elafitima gdje ponajviše žive osobe starije životne dobi, a u ljetnim mjesecima tu boravi i poveći broj turista. Ako nemate osnovna, to je liječnička pomoć i da možete je dobiti u svakom trenu, onda to kod ljudi stvara nesigurnost, stvara probleme i naše stalno zaklinjanje u brigu o otocima treba pokazati djelo. Očekujemo da će grad Dubrovnik i Županija Dubrovačko-Neretvanska u svom proračunu naći mjesta, iznaći mogućnosti da se isfinancira tih 420 tisuća kuna koje su potrebne za održavanje takvog punkta. To su mala sredstva, posebno u odnosu da ne daj Bože strada ma jedan ljudski život zbog nepostojanja toga punkta. Murati ističe kako je o ovom problemu već obavijestila gradonačelnika Frankovića, koji je obećao da će učiniti sve u svojoj moći da se taj problem riješi. S jučerašnjim danom punkt pripravnosti hitne medicine na Elafitima je prestao s radom. Ono što je vrlo bitno, ja sam dobila informaciju da taj punkt postoji još od 90. pa ako je mogao od tad do danas funkcionirati, onda se zaista pita ma šta je komu palo na pamet i koji su to bili jaki argumenti da se s tim prestane. Pa je li taj koji je donio takvu odluku ikad bio na Elafitima, je li ikad on vidio što znači kad ostanete po 2-3 dana da nemate vezu sa kopnom. I onda ako nemate i liječnika i što preostaje ljudima umirati, e pa to nećemo dopustiti. Dodaje kako su Elafiti dio grada Dubrovnika te da svi oni koji tamo žive moraju imati jednako dostupnu zdravstvenu zaštitu kao i oni na kopnu, te apelira na sve nadležne da reagiraju te pomognu u rješavanju ovog problema. Počela je provedba projekta Readiness. Naime, riječ je o programu zbog kojeg bi se svi stanovnici Dubrovačko-neretvanske županije, ali i okolnih mjesta, trebali osjećati sigurnije. Dubrovačko-neretvanska županija počela je s provedbom projekta Readiness. Radi se o projektu koji je usmjeren na jačanje kapaciteta operativnih snaga civilne zaštite, posebno u području zaštite od požara i ublažavanja posljedica mogućih potresa na području Južne Hrvatske. Ovo je nastavak projekta Holistic koji se sad nadograđuje u ovom projektu Italija-Hrvatska. To je jako dobar projekt budući da se odnosi na ulaganja u protupožarnu zaštitu, u protupotresnu zaštitu, u civilnu zaštitu kao strukturu koja brine o tim izvanrednim situacijama. Iznos je za nas vrlo bitan, više od 1 milijun kuna. Dakle, će se uložiti u te djelatnosti i to je jedan od projekata koje ćemo mi kandidirati ukupno na program Italija Hrvatska. Plan provedbe među ostalim obuhvaća daljnje aktivnosti ispitivanja otpornosti strateških zgrada na moguće potrese i organizaciju vježbi pripadnika operativnih snaga civilne zaštite na području svih regija sudionica u projektu, a izgleda da je Dubrovačko-neretvanska županija već dobro osigurana. Veoma smo dobro pripremljeni jer smo iskoristili ovo vrijeme i do ulaska Hrvatske u Europsku uniju da se kroz takozvane predpristupne fondove osposobimo, imamo dakle vrlo sad ekipiranu, osposobljenu agenciju Duneu, ali isto tako i naši odjeli su se
izvježbali i oni sad već provode samostalno projekt. Prvi partnerski sastanak projekta Readiness održan je krajem prošlog tjedna, a tom prigodom predstavnici Dubrovačko-neretvanske županije predstavili su okvirni plan provedbe nekoliko pilot projekata koji će se realizirati od druge polovice 2018. do kraja lipnja 2019. godine. Mjesec dana nakon što je raspisan natječaj za novog ravnatelja kazališta Marina Držića, pokazalo se kako ova odluka neće biti tako lako donesena. Više u prilogu. Kazalište Marina Držića prošli mjesec raspisalo je natječaj za imenovanje novog ravnatelja na mandat od 4 godine. Kandidat se trebao izabrati na temelju ispunjavanja uvjeta i predloženog 4-godišnjeg programa rada, no nakon posljednje sjednice kazališnog vijeća objavljeno je da se natječaj ponavlja. Rok je istekao 15 dana za prijave 15. siječnja 2018. Dana 29. siječnja su na sjednici kazališnog vijeća članovi KMD-a, odnosno kazališnog vijeća kazališta Marina Držića, utvrdili da je na natječaj za imenovanje ravnatelja pristigla samo jedna prijava od gospođe Nerme Kreso-Kavajin i nakon uvida u tu prijavu članovi kazališnog vijeća su utvrdili da je ista nepotpuna i da će u skladu sa točkom 6 natječaja koju nije ispunjena, da tu kao jedinu prijavu za natječaj imenovanja ravnatelja moraju odbiti. Potraga se dakle nastavlja. Po odluci vijeća provešće se novi natječaj za imenovanje ravnatelja. Još uvijek taj datum nije poznat, ali svakako bit će pravodobno objavljen u Narodnim novinama i u drugim glasilima službenima. Aktualni ravnatelj kazališta Marina Držića, Ante Vlahinić, nije se javio na natječaj, a njegov mandat traje do kraja 2018. godine. A kazalište Marina Držića i ove je godine otvorilo svoja vrata svim sudionicima Lidrana koji su pokazali sve svoje vještine, ali i talente. Županijska smotra Lidrano 2018. otvorena je danas u kazalištu Marina Držića i ove godine ovaj događaj okupio učenike svih uzrasta u zajedničkom promicanju hrvatskog jezika, umjetnosti i stvaralaštva. Mislim da je točno 283 ukupan broj sudionika, dakle i mentori djece, dakle 200-tinjak, 220 djece, 50-ak mentora, malo viši broj učenika osnovnih škola nego srednjih škola. Djeca jako puno, osnovnoškolska djeca puno više pišu i novinarske literarne radove, pa je tu razlika, inače dramsko-scenski izraz je tuda negdje. I ove godine na pozornici kazališta Marina Držića predstavili su se sudionici iz cijele županije. Naša matična škola je osnovna škola Smokvica, a dolazimo iz područne škole Čara na otoku Korčuli. Ovo je dramska skupina 2. razreda, još nam je jedna učenica tu, ona je dijete s posebnim potrebama, ona je isto glumila s nama. Evo, sudjelovali smo, izabrani smo da dođemo tu na županijsko natjecanje, nama je bilo veliko zadovoljstvo nastupiti u ovom predivnom kazalištu. Kao i kod svakog natjecanja ove vrste, najvažnije je da su mališani zadovoljni. Ne samo dobro, po meni ovo bilo izvrsno. Dosta smo vježbali za ovaj dan. Ovo smo dugo čekali da dođemo do ovega. I eto, uspjeli smo. Ovo smo radili za Božić, pa smo išli u Blatopovo i pa smo bili toliko sretni da idemo u Dubrovnik sada. Na Lidranu su sudjelovali učenici iz Župe Dubrovačke koji su odlučili poslati važnu poruku. Radili smo jedan jako zanimljiv igrokaz koji se zove Nasilje nije u modi i preko njega smo htjeli poručiti da nasilje nikada nije rješenje na vrlo zabavan i poučan način. Na vrlo poučan način mi prikazujemo to kako vuk postaje dobar, ali prvo je malo zločest i halapljiv, a na kraju ona jede zajedno sa svima picu. I ove godine program je raznolik. Imamo jako puno monologa, jako puno kazivanja poezije. Zapravo tu su negdje, ne bih rekao da ništa prevladava. A uglavnom su, što se tiče skupnih nastupa, to su dramsko-scenske igre, mada imamo i lutkarske predstave, tako da je jako raznovrsno i jako lijepo zapravo za pogledati i uživati. Neki su tako na ovom Lidranu i više puta izlazili na pozornicu. Ja sam glumio monolog sam, Sretni dan, i bilo mi je jako lijepo i opustio sam se. I sada glumim u igru koja se nosi više nije u modi, kao lik Vučić. I veselim se, jednostavno ne mogu dočekati da izađem na pozornicu. Očito je da su se svi na ovom Lidranu dobro zabavili, a najbolji prolaze dalje na državno natjecanje. Ogranak Matice Hrvatske u Dubrovniku sinoć je u Saloči od zrcala organizirao još jedno zanimljivo predavanje. Više u prilogu.
Glagoljične sastavnice hrvatske kulture naziv je predavanja koje je sinoć u Saločju Zrcalo održao akademik Stjepan Damjanović, a na poziv Dubrovačke podružnice Matice Hrvatske. Mislim da je to zanimljivo o tome govoriti u Dubrovniku, jer Dubrovnik je stožerno mjesto kad je riječ o onim razdobljima kao što su barok, renesansa, znači ovi neka razdoblja i Dubrovnik je prostor na kojem je glagoljica slabije zastupljena, premda u novije vrijeme pronađeni su neki tekstovi i blizu Dubrovnika. Ali mislim da je, da kako kažem, dubrovačka pažnja uvijek kao i hrvatska ukupna bila usmjerena na tu dubrovačku sastavnicu, pa je možda zanimljivo čuti nešto i onoj drugoj sastavnici, drugčijoj malo. Inače, kako autor napominje, sve do polovice 15. stoljeća u Hrvatskoj je uglavnom bila zastupljena glagoljica, što ovo predavanje čini još zanimljivije. I što je još zanimljivije, oni stari hrvatski latinični tekstovi i oni stari čirilični hrvatski tekstovi su često prepisani iz još starijih glagoličnih. Dakle, glagolična je nešto vrlo važno za razumijevanje tog procesa koji zovemo povijest hrvatske književnosti ili povijest hrvatskog jezika. Politički i crkveni utjecaj uglavnom su zaslužni zašto je Hrvatska na kraju preuzela latinicu. Dakle, ovo je jedna jedinstvena prilika, jedan povijesni događaj, da nam dolazi predsjednik Matice Hrvatske, akademik Damjanović. Njega nije trebalo zvati, on je i želio sam doći u Dubrovnik. Mi smo se odlučili ipak upitati ga da odradi jednu temu na ovom predavanju koja bi zanimala publiku, gledateljstvo, a koja je vezana uz taj identitet Matice. Kako je napomenuo predavač, glagoljica zasigurno jest dio hrvatskog identiteta, a da je predavanje bilo zanimljivo potvrdila je i prepuna Saloča od Zrcala. A kao što smo spomenuli na početku vijesti, Dubrovačka opća bolnica ostala je bez dermatologa. Što to znači za sve pacijente, donosimo u temi dana. Problem s nedostatkom liječnika u općoj bolnici Dubrovnik postoji već dulje vrijeme. Ovih dana bolnica ostala i bez dermatologa. Doktorica iz dermatologije se odlučila na odlazak iz opće bolnice Dubrovnik. Naime, druga je otišla prije 2 godine, sada odlazi jedina preostala. Naravno, doktorica ide u privatni sektor. Mi nismo imali zakonske mogućnosti i razloga da doktoricu zadržimo, jer je pravna situacija njezina čista, nema nikakve obveze danje prema bolnici. Inače, radi se o korektnoj, zaista dobroj i osobi i doktorici, tako da evo, mi kao kolege možemo izraziti samo žaljenje. Građani su zabrinuti zbog trenutne situacije i manjka liječnika. A naravno da me zabrinjava, kako me ne bi zabrinjavali, ne daj Bože da vam treba, što ćete, ali ako da ima i privatnik. Pa ja se osjećam onako kao što se osjeća većina pučanstva. A to je zabrinjavajuće zato što većina mladih liječnika kad završi odlazi u inozemstvo. Znači, to je politički problem, to treba rješavati na višim instancama. Morali su vezati ove završene studente i mlade doktore, vezati sa nekakvim stipendijama i vezati ugovorom da oni ostaju tu, a ne da napuštaju svoju domovinu. No Bekić poručuje kako nema razloga za brigu, te da pacijenti neće osjetiti nedostatke i da će dobiti svu potrebnu skrb. Opća bolnica Dubrovnik, čim je doktorica najavila odlazak, sam kontaktirao Klinički bolnički centar Split, Zagreb i sestre Milosrdnice. Svi su pozitivno odgovorili, tako da naši pacijenti neće biti zakinuti, znači cijelo radno vrijeme će biti na raspolaganju, već od 5. ožujka će biti kolege iz Splita na rotaciji po 2 tjedna i povremeno će dolaziti jasno kolege iz KBC-a Zagreb, tako da ćemo nekim danima imati čak i 2 smjene. Provjerili smo na kojim sve odjelima nedostaje liječnika. Već je poznato da je ginekologija među najkritičnijim odjelima. Zaista naše pacijentice to ne osjećaju jer kolege iz Splita, iz Pule, iz Zadra, iz Rijeke većinom tu borave cijelo vrijeme, tako da zaista 2 specijalista su uvijek ginekologa u dežurstvu, ni operativni program, ni porodništvo, ništa ne trpe, niti se osjeća to. S druge strane imamo cijeli niz internističkih struka gdje imamo reumatologija, imunologija, hematologija, gdje imamo endokrinologija, gdje imamo 1 ili 2 specijalista. I jasno, tu su i kirurške struke, tako da
uz kronični manjak transfuziologa. Dakle, kronični manjak, to su neke posebitosti gdje imamo najveći nedostatak liječnika. Dubrovačkoj općoj bolnici trenutno fali 22 liječnika i 25 medicinskih sestara. Dolasci doktora iz drugih centara bolnice stvaraju dodatno financijsko opterećenje. A Bekić ističe kako ni ministarstvo ni ostali nadležni ne pokazuju interes za rješavanjem ovog gorućeg problema. Iako je odbijena ponuda za dubrovačke maestrale, čini se kako je CERP prihvatio ponudu za prodaju dijela dionica hotela Makarska. Više u poslovnim minutama. Valamar Riviera primila je obavijest CERP-a o odabiru Valamara kao najboljeg ponuditelja za 55,48% dionica temeljnog kapitala hotela Makarska DD po cijeni od 278 kuna po dionici. Nakon preuzimanja hotela Makarska DD, Valamar Riviera i AZ obvezni mirovinski fondovi planiraju daljnji razvoj destinacije Makarska kao jedne od vodećih turističkih destinacija u Dalmaciji s ciljem podizanja kvalitete turizma prema gostima više platežne moći. Valamar Riviera inače je vodeća turistička kompanija u Hrvatskoj, a AZ obvezni mirovinski fondovi najveći su institucionalni investitor u Republici Hrvatskoj s ukupnom imovinom koja je premašila 35 milijardi kuna. Sutra će zbog gradova bez opskrbe električnom energijom biti područje Zavrelja u Župi Dubrovačkoj u vremenu od 8 do 16.30. Večeras će se održati ultime od karnevala od 21 sat u Revelinu. Uz vesele trio gušto čekuje vas i bogati nagradni fond koji između ostalog uključuje i dvije zrakoplovne karte za Istanbul za najbolju pojedinačnu masku. Dubrovačke knjižnice Dubrovnik i Društvo dubrovačkih pisaca pozivaju na Valentinovu u knjižnici. Večer ljubavne poezije održat će se u srijedu sutra u 19 sati u čitaonici Narodne knjižnice Grad. Dubrovački simfonijski orkestar će sutra na Dan zaljubljenih održati prigodan koncert u kazalištu Marina Držića. Orkestrom će ravnati ugledni američki dirigent Mark Tardu, a neke od najljepših ljubavnih opernih arija izvešće nagrađivana sopranistica Nikolina Pinko. Predstavljanje knjige Nikole Čolaka Hrvatski pomorski regesti, treći svezak, održat će se večeras u 18 sati u čitaonici Narodne knjižnice Grad. Dežurna ljekarna za ovaj tjedan je ljekarna kod Zvonika. Vrijeme je danas bilo promjenjivo oblačno uz mjestimičnu kišu. Najviša dnevna temperatura danas je iznosila 11 stupnjeva. Sutra nas očekuje umjereno do pretežno oblačno vrijeme, puhać umjerena bura, najniža jutarnja temperatura zraka uglavnom do 5, a najviša dnevna između 6 i 10 stupnjeva. Evo kakve su temperature izmjerene danas. Lapad je mjerio 9 stupnjeva, Mokošica, Gruž, Gorica i Župa Dubrovačka 8, a Čilipi i Gruda 7 stupnjeva. Temperature diljem županije. Vela Luka i Korčula 11 stupnjeva, Lastovo i Mljet 9, Ploče, Vid i Metković 7 stupnjeva. U većem dijelu Hrvatske biometeorološke prilike bit će nepovoljne. Večeras u emisiji broj 1 donosimo priču o danima trčanja, odnosno Do Motion Runners Day Dubrovnik, a tim povodom razgovarali smo i s direktorom događaja Alenom Boškovićem. Dragi sugrađani, dragi prijatelji, svi oni koji pomažete, dragi volonteri, koordinatori, svi oni koji su iz sportskih klubova došli pomoći, svi iz privatnog i javnog sektora, pozivam vas na četvrti Do Motion 2018. koji će se održati 28. i 29. četvrtog. I nadam se da ćete prepoznat vrijednost jednog društvenog rada, onih koji pomažu drugima i svima vama koji ste do sada pomagali drugima, još jedan poziv da izađete na ulice, pozdravite trkače, vidite koliko je to kvalitetan proizvod, koliko je to kvalitetan projekt. A danas obilježavamo i Svjetski dan radija koji je nakon svih godina i dalje ostao bitan i relevantan. Više u rubrici hashtag Libertas TV.
Odlukom UNESCO-a 13. veljače obilježavamo Svjetski dan radija, čiji je cilj podizanje svijesti u javnosti i medijima o samoj vrijednosti radija, poboljšanju međunarodne suradnje te osiguranja pristupa informacijama putem radija. Prijedlog je iznijela Kraljevina Španjolska na 180. sjednici UNESCO-ovog izvršnog odbora. Datum 13. veljače odabran je u znak sjećanja na 1946. kada je osnovan Radio Ujedinjenih naroda. Prva radijska postaja u svijetu započela je s redovnim emitiranjem u Pittsburghu 1920. godine, a u hrvatskom radijskom eteru samo 6 godina kasnije čule su se riječi "Halo, halo, ovdje Radio Zagreb". U svojoj odluci opća konferencija potiče države članice da poduzmu aktivnosti kako bi proslavili ovaj dan, kako na lokalnoj, tako i na nacionalnoj razini. Ove godine Svjetski dan radija organiziran je oko teme radio i sport. Svijet se priprema za niz sportskih događaja koji imaju moć ujediniti svijet. Sport obogaćuje kulturno nasljeđe, razbija predrasude i inspirira mlade. Naglasak će biti na suradnji radija i sporta kao sile i za poticanje na suradnju i jednakost. I bilo je to sve u ovim vijestima. Sve što ste propustili možete pratiti na našoj stranici liberoportal.hr, a uživo smo i dalje na libertas.tv. Do sljedećih vijesti, doviđenja.